Treba li kažnjavati dijete? Jesu li kazne uopće djelotvorne, te na koje načine regulirati djetetovo ponašanje, reći će nam gost iz naše sljedeće priče. Kazna je dio cjeline. Nagrada i kazna čine cjelinu. Dakle, nagradom se potiče pozitivno ponašanje, a kaznom bi se trebalo suzbijati negativno ponašanje. I čini mi se, ne može jedno bez drugoga. Prvo treba reći da bi bilo korisno kad bi bile postavljene stanovite granice. Da se zna koja su to ponašanja koja se toleriraju i da se zna koja su to ponašanja koja izlaze iz tog zadanog okvira. A ako se neka ponašanja ponavljaju stalno, onda očito treba nešto oko toga poduzeti, jer kršenje granica će dovesti do 100 drugih problema, čak i ako ne koristimo kaznu. Pa nažalost, meni se čini, život nam svima šalje istu poruku. A ako radimo grešku, onda će se to na svaki način vjerovatno osjetiti. Možda ima jedan broj situacija gdje se možemo izvući pa reći posle, eto, imali smo sreće. Pa vjerojatno najbolje je da se koristimo pozitivnim primjerom. Ako dijete gleda svoje roditelje, svoje odgajatelje koji su dosljedni, koji su emotivno stabilni i koji su razboriti, onda će jasno zaključiti da je to obrazac ponašanja koje i ono samo treba usvojiti. Ponašanje u javnosti je jedno od najvažnijih kriterija. Dakle, ne možemo dozvoliti da se neka ponašanja događaju u javnosti. Možda bi bilo bolje još reći, ne možemo dozvoliti ni javno ni privatno da se neka ponašanja događaju. Prijetnja je korak ispred kazne i upozorenje. Dakle, ispravno je upozoriti nekoga da će se, ako se nastave stanovita ponašanja, dogoditi vjerojatno nešto kao kazna ili nešto kao neugoda. Ne valja, na primjer, nekome prijetiti u zalud, ne valja nekoga zastrašivati, pogotovo ne dijete, ne valja se izživljavati, odnosno pokazivati vlastitu neurotičnost, ali upozoriti, to je ispravno. Jedna od osnovnih stvari u penologiji, a to je nauka o kaznenom sustavu, je da kazna mora biti primjerena, kao što i nagrada mora biti primjerena. Dakle, ako je kazna preteška, odnosno ako taj koji je kažnjen, u ovom slučaju dijete, ima osjećaj gorčine i smatra da je nezasluženo strogo kažnjen, onda jasno da će ostati dio gorčine. Ostaće dio nezadovoljstva i prkosa. Ako je kazna preblaga, onda će imati osjećaj, pa to nije niš. Dakle, nema nikakvih problema ako nastavim raditi to, iako možda čak i sam uviđam da to nije ispravno. Znači, mora sve biti na neki način usklađeno. Postoji razgovor kao metoda, naravno. Razgovor, i to nekakav pošten razgovor, dva ljudska bića koja su ravnopravna. Možda je jedno biće odraslo, a drugo malo, ali ipak su to dva ravnopravna ljudska bića koja zaslužuju ravnopravan razgovor, to će valjda dati rezultata. Pa roditelji ni u životu, a pogotovo ne u odgoju, ne bi smjeli biti nedosljedni, odnosno potpuno nepredvidivi u svojim reakcijama. Dakle, ako su granice u odgoju jasno postavljene, ako su ljudi kontrolirani, odnosno imaju emotivnu, intelektualnu i racionalnu samokontrolu, onda će biti sasvim sigurno i rezultati bolji, pouzdaniji i stabilniji, nego ako se dogodi da pod utjecajem emocija u jednom trenutku neka ponašanja koja nikako ne bi trebalo tolerirati prođu, jer je neko dobre volje, a u drugom trenutku, ako je loše volje, čak i neka normalna i razumna ponašanja budu impulzivno ili kažnjena ili kritizirana ili na neki način stvaraju loš osjećaj, mada to nema veze sa samim ponašanjem, nego ima veze sa time kako se taj roditelj taj čas sam osjeća. Dakle, samokontrola je izgleda možda najvažnija. Ne dozvoliti sebi da izgubiš samokontrolu. To je bit priče.